imami nekose islamske zajednice u Žepče, saborniče u islamskoj zajednici Bosni i Hercegovine, vijećnici, šefovi službi, direktori javnih ustanova, predsjedniče BZK preporod Žepče, predsjednici političkih stranaka, predsjednici udruženja, privrednici, ratni komandanti, zlatni Ljiljani, borci, dragi gosti. Pripala mi je velika čast i zadovoljstvo da vas u ime Vijeća mjesne zajednice Željezno polje Kuselanu pozdravim i da vam zaželim dobrodošlicu u povodu obilježavanja Dana mjesne zajednice Željezno polje. Posebnu dobrodošlicu za predstavnike mjesnih zajednica Novi Čeher, Domislica, Kopice i Čobe, koji su za vrijeme agresije na Bosnu i Hercegovinu bili zajedno sa nama u našem Željeznom polju i danas su naši gosti. Molimo vas da gradimo jednim velikim aplauzom. Sada već davne 1992. godine dogodilo se to da je više govornki nego namoružani narod Željeznog polja krenuo u oslobođenje vojnog objekta na planini Mahnjače. Hvala Bogu, tome se uspjelo prežrtava zašto su zaslužni naši ratni komandanti i borci koji su dobro isplanirali ovu akciju. Vrijeme i dešavanja nakon toga su nam pokazala i dokazala da je urađen veliki i važan zadatak kako za naš kraj, tako i za širnu regiju i zato trebamo biti ponosni na to. Kolika je važnost tog događaja govori činjenica da smo baš ovaj datum, 1. juni, odredili da bude naš rođendan, odnosno Dan mjesne zajednice Željezno polje koji danas proslavljamo 14. put. Ne smijemo nikad da zaboravimo one koji su najzaslužniji za blagodati koje mi danas uživamo. Zato selamim sve demobilisane borce, ratne vojne invalide, a posebno selam za porodice šehida koji su za našu zemlju Bosnu dali ono što je svima nama najdraže i što najviše volimo, svoju djecu. Zato bih vas zamolio da se učenje Fatihe i na drugi način prisjetimo svi naših šehida i poginulih boraca armije Bosne i Hercegovine. Fatiha. Nešto više o ovim dešavanjima i značaju oslobađanja objekta na Mahnjači kazat će nam jedan od ratnih komandanata i naš pilot koji je trenutno zaposlen kao oficir u oružanim snagama Bosne i Hercegovine, gospodin Sifet Kasunović. Dragi zvance, dragi gosti, dragi prijatelji, dragi saborci, pripala mi je čast da ja danas obratim se vama u ime svih boraca i u ime svih učesnika našeg oslobodilačkog rata, tako kad zovemo, jel, da vas poselamo i pozdravimo na svoj način. Teško je ovim trenucima svega se prisjetiti, ali značaj tih dana je vrlo važan za kraj ovoga naš, za Željezno polje, za opštinu Žepče, za čitavu Bosnu i Hercegovinu. Prisjećajući se tih dana, nam padnu mi ove kiše. 22 dana je tad padala kiša za redom, baš koji dan. Oni koji su bili, sjećaju se. Nije lako. Danas je teško prisjetiti svih tih žrtava koje su se desile u tom periodu. Ali mogu da ne kažem jednu stvar. Značaj oslobađanja objekta na Velikoj Mahnjači. Kako se mjeri važnost i uspješnost neke vojne akcije? Mjeri se njenim žrtvama. Akcija je vojno uspješna toliko koliko je manje žrtava. A ne oslobodi nešto, a velike žrtve daje, a cijena velika. Mi moramo da znamo da smo jedan objekat oslobodili bez jedne žrtve.
I to je veličina našeg otpora ovdje. Svi smo mi to preživjeli. Preživjeli su i naše porodice. Svi oni koji su bili u tim akcijama tokom rata, oni su imali podršku svojih porodica. I moramo svi njima biti zahvalni. Naše majke, sestre, očevi. I oni su u strepnji čekali svaku akciju šta će da bude. Šta je bit svega toga? Mi smo se borili za svoje, borili smo se za opstanak, borili se za Bosnu i Hercegovinu, borili se za sve narode Bosne i Hercegovine. Nije nam namjera bila nikog ugroziti, samo sebe očuvati i naše ognjište, dugovjekovno ognjište. Najteže je onima koji su izgubili svoje. Mi ih treba da se sjetimo u ovim trenucima. Ovaj narod je hrabar, mudar narod. Samo tom svojom hrabrošću, mudrošću i strajnošću, svojim merhametlukom, iznjedrio je ovu borbu. Sjetimo se onih dana, vidimo koliko smo bili svi dobrodušni jedni prema drugima. Mislili smo jedni na drugi. Imali smo srca da primimo i izbjeglice koje su tu bile. Široko srca smo ih primili. A danas se trebamo zamisliti, gdje smo danas? Jesmo danas bolji? Je li uzalo ta naša borba bila? Cilj te borbe je bio da mi budemo bolji, da nam bude bolje. Ako se osjećamo tako da smo bolji nego 92. nije bilo ništa uzalo. Ako smo sad mi shvatili da poslije 18 godina da smo na istom mjestu, onda nije dobro. Okrenimo se oko sebe, pogledajmo svog komšiju, svog prijatelja, ako je njemu dobro, i nama je dobro. Znam da su i govori teški, drugi i teško je slušati, ali ne bi se osvrtao na neke druge istorijske činjenice, samo bi naglasio značaj uzimanja objekta na Mahanjači, to je prvi uzeti vojni objekat na teritoriji ovdje Zajdu kantona sad, uzeti objekat bez žrtava, uzimajući pod kontrolu tog objekta u naše ruke, stvorili smo preduslove za odbranu ovog kraja, stvorili smo preduslove za odbranu Bosne i Hercegovine, stvorili smo preduslove za formiranje jedne jače vojne sile, mogu je tako nazvati, na ovom području. Istrajni smo bili cijeli rat. Poruka odavde, budimo bolji, mislimo na bližnjih svoga, idemo dalje, pomozimo svojim prijateljima, pomozimo komšijama, ako oni nisu sretni, nismo nimi sretni. Džabe smo se borili. Pružimo ruku pomirenja svakom oko sebe i bit će nam svima bolji. Hvala. Ja ću sada reći da je poznati Sazlija Sufjan Hadžić će nam se predstaviti sa jednom numerom. Kako je to? Nismo odpravili.
Gospodina Muhameda Jusufovića da nam se obrati. Gospodine načelniče, pomoćniče, načelnika, zamjeniče predsjedavajuće općeg vijeća, ratni komandanti, demobilisani borci, ženske porodice, direktori, biznismeni, želim sve da vas pozdravim. Selami, a posebno da još jednom se zahvalim načelniku Mati Zovki što je evo u jednoj svetlici dva put gostao u našoj mjesnoj zajednici i taj dolazak, dakle u jednoj svetlici dva puta zaista govori puno, pa vas molim da ga još pozdravite jednom dva puta. Ja ću biti dosta kratak i kazat ću u dvije, tri rečenice. Ono što evo, vidite svi što se dešava u mjesnoj zajednici Željezno polje kad je u pitanju infrastruktura, da je to zahvaljujući dobroj saradnji i pomoći općine Žepče, dakle budžeta općine Žepče, ulaganjima kapitalnim iz kantona i zaista u ovih, evo, iza ratovih nekih 15 godina u Željezno polje da je zaista uloženo više nego za onih 50 godina prije ovoga rata. Šta to govori? Govori zaista da općina Žepče zajedno čelo sa načelnikom vodi računa u svim mjesnim zajednicama, ulaže u infrastrukturalne, dakle, projekte na cijeloj teritoriji općine Žepče i možemo slobodno kazati, zaista odgovorno tvrdim da je općina Žepče na čelu sa načelnikom zaista općina svih građana i da je načelnik svih građana općine Žepče, što se potvrđuje, dakle, tim ulaganjima prema svim mjesnim zajednicama na području općine Žepče. Gospodina načelnika Matu Zovku, da nam se također obrati. Vijeća, predsjedniče mjesne zajednice, uvaženi vijećnici i gosti, dragi mještani mjesne zajednice Željezno polje, evo ja vas sve pozdravljam i u ime općine Žepče i u svoje osobno ime. Prije svega vama, dragi mještani mjesne zajednice Željezno polje, čestitam dan mjesne zajednice. Mjesne zajednice koja je najbolje organizirana, koja je ne samo najveća, nego najbolje radi i evo, najmanje problema kad god trebamo završiti.
određeni projekat ili neki program provesti. Mohamed je rekao malo prije da evo dva puta sam ovdje u neku, evo koliko ima, 3-4 dana. Ovo je i treći put jer sam neki dan također bili gore u posjeti u Žeznom polju, pa se bojim da nekome ne postane sumnjivo, ali neće, evo, kad god čovjek može, u svako mjesto nastoji doći i jednostavno biti s vama. Ja bih volio da ovo naše povjerenje nikad ne prestane. Kao što ja imam povjerenje i dobre odnose sa predsjedavajućim općinskog vijeća, to su odnosi jedni zdravi, što kaže naš narod, bez ikakvog uvijanja, bez ikakvog zamotavanja, ono što ide, dogovorimo se, takve odnose iste, takve gajim i s vama i sa svim drugim mjesnim zajednicama. I treba tako uvijek reći otvoreno i probleme i nejasnoće ostavljati, a da ne trebamo nikad nikome ni lagati, ni uvijati, ni ne daj Bože petljati ili omalovažavati ljude, svi ove koji živi ovdje u našoj mjesnoj zajednici. Evo, meni je drago, bez obzira što je prošla godina i ova takva kako je, teška i krizna, ja i neću ni više ni nas informirati koliko je. Ali opet se nekako to stisne i nađe, prošle godine u ova doba. Hoćemo završiti mjesni ured i nećemo, pa daj završimo ga, pa kako god to izađe. I znate koliko je srce čovjeku veliko kad dođe da taj mjesni ured i prostorije mjesne zajednice završene i da vi to danas ovdje evo imate i da to, i da to možete uživati. A meni je pogotovo onda drago tako evo, ja kao načelnik jesam drugi nacije, jesam Hrvat, a ovdje se dolazim u Bošnjacima u mjestu zajednice Žezno polje. To nema nikakve veze, nego kažem, treba dajeti povjerenje i napraviti prioritete i te prioritete poredati i tako to ovaj, i graditi. Evo, ja vam na kraju želim prije svega i da je uspjeh i napredak u radu i da nemate ni svađe ni nesloge, nego da zajedno gradite ovu mjestnu zajednicu, a onda i naše Žepče. Svako vam dobro i hvala vam. Načelniku općine Žepče. Vijeće mjesne zajednice Železno polje donijelo je odluku da i ove godine dodijeli prigodna priznanja u povodu Dana mjesne zajednice. Zamolio bih predsjednika mjesne zajednice gospodina Hasana Čovića da uruči ova prigodna priznanja. Plaketu za dugogodišnji doprinos u razvoju naše mjesne zajednice dodjeljuje se općinskom vijećniku gospodinu Nijazu Deviću. Molimo vas, nagradimo ga jednu veliku zahvalnost. Za doprinos u razvoju i prosperitetu mjesne zajednice Železno polje zahvalnice se dodjeljuju Bajri Efendiću. Zahvalnicu za svoj humanitarni rad u našoj mjesnoj zajednici. Nagradimo još jednu raku. Čamil Šišić. Također, znači, dugogodišnji vijećnik u vijeću mjesne zajednice Železno polje, veliki aktivist. Enis Efendić. Dobro,
znači on nije tu, zamornica će biti naknadno uručena. Sabit Mašić. Također, znači čovjek koji podržava sve humanitarne akcije u našoj mjesnoj zajednici. Bečir Dubravić. Bečir nije tu, znači zahvalnica će biti naknadno uručena. Zamolim vas da nagradimo još jedan put, znači jednim aplauzom, sve dobitnike ovih priznanja. Sada će nam se predstaviti folklorna sekcija Kulturno-umjetničkog društva Ihanija Železno Polje pod rukovodstvom Cvijeće moje, također u izvođenju Kulturno-umjetničkog društva Ihanija Železno Polje. Thank you.
se izvinjavamo zbog ove male greške. A sada ću pročitati sve one bez kojih se sve ovo ne mogu desiti. Znači, sponzori manifestacije dan i mjesne zajednice Železno polje su Općina Žepče. Nagradio je kao zbog. Ministarstvo za boračka pitanja Zeničko-Dobojskog kantona. Općinski odbor SDA Žepče. Firma Večirević DOO. Firma Imas DOO. Firma Ire DOO. Općinski odbor Stranke za Bosnu i Hercegovinu Žepče. Poljoprivredna zadruga Poljar. Dubravić Veći. Mažić Savić. Čazik Buskić. Efendić Agan. I udruženje poljoprivrednih proizvođača kooperanata skraćenica Malinari. Malinari su jedna skupina vrijednih ljudi koji su donijeli dosta dobroga za naše mjesto i doprinijeli su da budemo prepoznatljivi širom Bosne i Hercegovine. Tako da je Malina trenutno naš najpoznatiji brend. Zaželimo im sve najbolje u predstojećoj berbi i da nam donesu još puno para u naše Železno polje. Yeah.
dana mjesne zajednice i sutra će se desiti još jedan vrlo važan događaj koji se ne dešava svaki dan. Naime, pozivam sve prisutne da nam se pridruže i sutra u 17 sati na promociju knjige našeg ratnog komandanta, gospodina Saliha Mujića. Knjiga pod nazivom Korijeni. Zamolio vas zaista, znači, još jedan put ponavljam, ovo se ne dešava svaki dan, knjiga se piše jednom u 10, 20 ili 30 godina ili jedan put za cijeli život. Zato vas molim, nagradimo još jednim velikim aplauzom našem šovu. Na kraju bih vam se zahvalio što ste došli da uveličate ovu našu svečanu akademiju i ako Bog da, vidimo se i do godine, a sve prisutno pozivamo na jednu zakusku i da se družimo još malo. Hvala. Thank you.